Točno 17 dana nakon što je s prorekom osvojio Ligu prvaka, a uz to ove sezone Europski superkup, Talijansko prvenstvo i kup, u svojoj prvoj pravoj sezoni kao trener, sukno pred kamerama Dobrovačke televizije, u jednom dahu rezimira svoj uspjeh. Oba možemo biti iznimno zadovoljni, sve smo osvojili, tako da neki ciljevi su sigurno odrađeni, zadovoljni smo s time, a i usput smo napravili maksimum, tako da možemo biti svi skupa u klubu iznimno zadovoljni. Cilj je bio kad sam postao trener da što prije to stvoriš, ali da tokom sezone rastemo i na kraju smo uspjeli sve osvojiti, tako da sam i ja osobno zadovoljan, ali mislim i svi u klubu. Nakon sezone u kojoj je kao trener osvojio sve što se moglo osvojiti, a da ne spominjemo sve njegove igračke uspjehe uz one u uvodu ovog članka, samo zatajan, miran i staložen, za razliku od mnogih, svoj ovogodišnji uspjeh, kao što ste mogli čuti i vidjeti, rezimirao je u svega 26 sekundi. Kad je riječ o reprezentaciji, dometu na svjetskom prvenstvu i igračkom kadru, ipak nešto opširnija izjava. Teško je sigurno i izborniku i svima njima govoriti unaprijed, jer je, kao što smo rekli, dosta tih novih momaka, dosta se to izmijenilo. Po meni, ovako kad gledam sastav i to, to je dosta kvalitetna reprezentacija i ne bi se nikad usudio reći da Hrvatska ne može ići u borbu za medalju. Tako da imamo i 4-5 iskusnih igrača koji su osvajali medalje na olimpijskim igrama, svjetskim prvenstvima i evropskim, tako da je njihov glavni cilj uz izbornika da ovim mlađim momcima daju jednu sigurnost, da im daju jedan postreh, da oni to mogu i da vrijede. A onda kasnije, ako uspijemo izvući maksimum iz cijele grupe, iz cijele ekipe, da sigurno Hrvatska zaslužuje da možda uđe i u polufinale, tako da treba ići polako i tokom turnira da rastemo. Jest da je iznimno bitna današnja prva utakmica, ali sigurno da nije odlučujuća. Bilo bi super pobijediti Grčku, jer to bi vrlo vjerojatno značilo da ćemo biti prvi u skupini, nešto laganiji protivnik ili si već u četvrtfinalu. Uz osvrt na reprezentaciju Hrvatske, sukno je dodao kako na ovom svjetskom prvenstvu nema izrazitog favorita. Sigurno da su tu Mađari kao domaćini, Španjolska, Srbija, a onda dolazimo i mi sa Crnogorcima, Talijanima koji možemo svakoga pobijediti, tako da će dosta ovisi u kakvom su stanju igrači, jer je bilo jako malo vremena za pripreme i koji je izbornik uspio bolju i naći i ukomponirati sastav. Hrvatska će na svjetskom prvenstvu igrati protiv reprezentacije Grčke i to večeras od 19:30, a potom u četvrtak protiv Njemačke, te u subotu protiv reprezentacije Japana.